A mislim, kako mogu prijatelji surađivati, nego u dobroj vjeri. Dakle, da, surađivat ćemo kao što surađujemo s prijateljima, nema šta bi vam više rekao. Ja bih rado da ta suradnja postoji i s drugim državama, i sa Srbijom, kako to bilo moguće, ali oni igraju stalno nekakve igre. Nažalost, neiskreno je to prema PIXSELL-u, to je neiskreno i prema Moskvi, ali nije Moskva naivna. Prema tome, da, da će. Mislim da nije na dovoljno visokoj razini. Tu se naravno ne mislim na naoružavanje, tu postoje neka ograničenja koje Kosovo ima. Ali ponovit ću i završiti sa jednom tezom i stavom. Dakle, Kosovo je, ako gledamo unutra, jedna predvidiva država. Kad kažete ljudima da su predvidivi, to može biti malo ljubavno kao dosadac. Međutim, od Kosova znaš što bi mogao očekivati. Od ove vlade, od sljedeće vlade, od ljudi koji vode politiku, od birača i članova zajednice na kraju kraja. Dakle, Kosovo bi se lako uklopilo. Nekim državama je teže, Bosni i Hercegovini je teže. U Crnoj Gori nije jednostavno. U Makedoniji, nadam se, sve jednostavnije. Sjeverne Makedonije da se Grcima vode. A Kosovo, ovako kako je, ono, meni uljeva određenu razinu povjerenja. Dakle, država s kojom znaš na čemu se. Nažalost, taj problem sjevernog dijela Kosova, malog i koji je dio teritorija Kosova i međunarodnog nepriznanja, nadam se da će se to s vremenom rješavati, jer ako se zaposli, ako se prestane na tom raditi, neće se riješiti nikad. Dakle, tu morate biti užasno uporni i dosadni u ponavljanju stvari, pristupati kome god možete, a ona vrata koja ja mogu diskretno odškrinuti, djeluje moj kolega predsjednik hrvatske vlade, to ćemo napraviti.